Dobro jutro svima, dobrodošli, dobro jutro, dobrodošli, predivan dan, predivno nedeljno jutro, Bog nas ljubi, Bog nas toliko voli, Bog nas toliko ljubi, On je dao svog jedinorođenog sina, da svaki koji u njega vjeruje ne pogine, nego da ima život vječni. Bog nas toliko voli, Bog nas toliko ljubi, pa zar to nije razlog biti zahvalan, zato nije razlog ustati ovoga jutra i pjevati pjesmu koja kaže dođi pred Boga, kakav jesi, jer Bog te ljubi, Bog te voli i On ima najbolji plan za tebe, za tvoj život.
Gospoda zove. U njega se sada uzdaje. Dobro ovog jutra pitati se za što najčešće tražimo pomoć od Boga. Naravno da nam je njegova pomoć potrebna za cijeli život i mi koji smo spašeni, koji imamo odnos sa Bogom, razumijemo da bez njega nemamo ni svrhu, niti znamo za što živjeti, niti kako živjeti i zato želimo stalno ovisiti o njemu, ne zato jer to moramo, nego zato jer bez njega ne znamo. I to je predivan odnos. Ali da li mi koji smo spašeni, da li razmišljamo o tome da trebamo pomoć od Boga za to da drugima navijestimo radosnu vijest o Isusu Kristu? Koliko možda mi koji smo duže u odnosu sa Bogom, koliko često molimo za osnovne potrebe, a koliko često, Bože, daj mi snage, daj mi hrabrosti, koristi me. Jer mi koji smo spašeni, postali smo njegova djeca. A kao što mi od svoje djece očekujemo da kad rastu, da ne traže svaku sitnicu od nas ili pomoć od nas, nego da sami već žive, tako bi i mi trebali oslanjati se više na Boga u onome za što nas je ostavio na ovoj zemlji. A to je da pokažemo ljudima ko je on, onima koji ga ne poznaju.
Pa psalam 5, ovo jutro, dijelovi psalma 5, govore o tome da trebamo Boga. Ajmo to zajedno pročitati sa mislima, Bože, pomozi mi da više ovisim o tebi, da mogu drugima pokazati kakav je život sa tobom. Pa kaže ovako, možemo zajedno. Poslušaj me, Bože, i shvati moje uzdisaje. Moj Bože i Kralju, slušaj moje vapaje, jer tebi se molim. Svakog jutra, Bože, čuješ mi glas. Već sam u rano jutro spreman i samo tvoju pomoć čekam. Ti si Bog koji ne voli zlo. Zli ne mogu biti u tvojoj blizini. Oholi ti ne prilaze i mrziš one koji čine zlo. Ti, Bože, uništavaš lažljivce i gade ti se nasilje i prijevara. Zbog obilja tvoje ljubavi ući ću u dom tvoj. U tvome svetom hramu slavit ću te i štovati. Bože, vodi me u svojoj pravdi. Zbog mojih neprijatelja u svoju me volju uputi. Nek se raduju svi koji se k tebi sklanjaju. Nek zauvijek veselo pjevaju. Zaštiti one koji te vole. Takvi su sretni zbog tebe. Jer ti, Bože, blagoslivljaš one koji te slušaju i čuvaš ih svojom dobrotom kao štitom. Amen. Yeah.
znati da nas toliko ljubiš. Divno je znati da nas toliko voliš. Da si učinio sve za nas, iako smo bili griješni, iako smo sagriješili protiv tebe, Gospodine. Ali ti nas toliko voliš, ti nas toliko ljubiš i križ Golgote nam pokazuje tvoju savršenu ljubav prema nama, prema svakome od nas. Hvala ti, Isuse, da si došao na ovaj svijet, da si došao trpiti, patiti za grijehe svakoga čovjeka. Ja te molim, Gospodine, da ovoga jutra ponovo nas obnoviš svojom riječju, da tvoja riječ govori ponovo našem srcu, da ona bude iznova svježa i da nas nosi, da nas vodi u danima koji su pred nama. A ti opet, Gospodine, ovoga jutra budi proslavljen, jer ti si dostojan svake slave. Ti si dostojan svake slave. Ti budi proslavljen ovoga jutra. U Isusovo ime molim, zahvaljujem. Amen. Ja razmišljam gdje Isus za me umro je, ruke i noge ranjene, tu prokleti, moj spasitelj. Yeah.
razlomi noć, ja ustaću sa svetima.
sestre Karle, kao i svake nedelje. Nakon toga ću zamoliti brata Ivicu za recitaciju. Za vreme recitacije sakupljamo milodare za potrebe crkve i nakon toga čućemo poruku iz riječi Božje. Dobar dan svima. Prije svega, naše starješine želi izražavati radost prema crkvi, na trudu, jedinstvu, velikodušnost i spremnost pomoći blagoslivljati Ukrajince u njihovoj trenutnoj potrebi. Cure koje su s nama dobili su od vas i od vaših prijatelja sve ono i što im je potrebno. Hvala Bogu za to. Sjetite se u molitvi da neka im Bog podare vjeru i neka ih vodi i blagoslovi na učenju jezika i također da neka im otvari vrata za posao. I na naše ohrabrenje, nas starješeni nas podsjećuju 1. Korinčanima 15:58 koji govore: dakle, moj ljubljeni, stoje tvrsto i nepokoledljivo. Oh. Uvijek budete potpuno predani radu koji vam je gospodin dao. I znate da vaš trud u gospodinu nije uzaluda. Amen. Imamo, a danas, prošli tjedan, već smo upoznali a Veroniku iz Ukrajine, a ovaj tjedan je došla i stigla je tu kod nas u Hrvatskoj njezinu sestru Snežana. Snežana, možeš ustati? Je. Možemo. Neprekidnu molitvu. Tako naš brat Mario nas podsjeća i ohrabruje da sudjelamo u molitvenom satu za naš osobni rast u Kristu, za našu braću i sestru i crkve i za širenje evanđelja kroz nas. Tako da možete koristiti registar Dobrodošli za podijeliti svoju molitvenu potrebu za molitveni sat i također možete se upisati na molitvenu satu kod infoputa. Mario također nas poziva na molitvu preko Zooma od ponedjeljka do petka, osim srijede, u 18:30 sat. Link iz Zooma imate u grupi crkve na WhatsAppu. Imamo u molitvi a krštenje nekoliko osoba od misijskog rada u Križevcima, koji će se dogoditi u četvrtak u 19. sat kod nas u crkvi. A također se sjetimo i molimo za iduća dva događaje koje organiziramo. To je pokrenice, glazbeni i sportski festival. Molimo se za vodstvo Svetog Duha, za ekipu i crkve koji su zajedno u tome. Molimo se također za sredstva koja su potrebna i da neka Bog koristi cijeli program da se objavi ljudima u Varaždinskoj županiji. I još jedan događaj, znamo, obiteljski ljetni kamp koji će se dogoditi od 24. Danas baš ne ide, 6. do 1. 7.
ove godine. A već možete se prijaviti na ljetni kamp. Puna cijena je 1400 kuna i što pokriva prijevoz, smještaja i hranu. I znamo da kamp je odlična prilika za odmor tijela, ali također i za obnovu duha. Molite za kamp i pozovite neki od svojih prijatelja. A za više informacija i znate, možete se obratiti Jonatanu. Iz prošli tjedan došli smo do iznosa 480 kuna za siročad u Gant. To je znači da još nam fali 320 kuna do cilja od 800 kuna. Sjetimo se da ta donacija je korisna za osnovne stvari, za život, za tri siročad. Nije za hamburger, nije za pomfri, nego za osnovne stvari. Činite još i danas svoju donaciju na sandučić kod Infoputa ili ako želite uplatiti svoju donaciju na račun crkve. I na kraju imamo jedan kratak video koji je svedočanstvo od pastora iz Ugande o donacijama i o radu koji Marin i radi snima do sada. Možete. Wow, I would call this a monumental work. Some of us who never got the opportunity to step in a Bible school, when I have all these tools, I'm really happy that we hope and we have a belief that we are going to do a great work of the Lord. Because what you have done, quite a bit different from others. Since we started this work of God, we cannot see any other person does something twice better than this one. We thank you so much. Now I'm age of 80 years. I have never seen that spirit like you so us. I thank you indeed. Keep on guiding us. Keep on giving us. This material will expand the Lord in Uganda. Amen. Well, that is Pastor Kainato. He's like 80 years, close to 80 years plus. Yeah. But from the time he got saved until now, he had never seen this kind of big volume books. Oh, yeah. It is a surprise. It is something that is going to make him still wonder for some time that if this is what God can do in our midst. We didn't have materials, we didn't have anything that we could use apart from the Bibles in our hands. And you really felt our situation and you said that one time, as you pray for us, maybe the Lord will provide a way we may find some commentaries or some books which will be very vital to help us in the ministry. We did not even know that it would come to pass. This is something that we have never seen it anywhere, but it's starting with you. You do not get tired with us along the path, but continue to walk with us in this race. We appreciate you so much, and God bless you so much. Hvala ti, Isuse, što opraštaš sve grijehe moje. Ja ljubim te, ljubim i zna duše svoje. O gospodine moj, molim te, mijenjaj na bolje moje osjećaje i misli, da me problemi ne bi odviše obeshrabrili i pritisli. Ti uvijek pobjeđuješ u svakoj duhovnoj bitki, a i rat protiv zla je tvoj. Zato s tobom u nove pobjede, u boj. Kako li nam ljubav iskazuješ i davaš, neizmjerno ti hvala što nas kod Oca Nebeskog opravdavaš.
Ti, Isuse, što nad cijelom zemljom i nebom imaš vlast, pišem ovo meni na radost i zadovoljstvo, a tebi na slavu i čast. Budi mi blizu, budi mi blizu, budi mi, molim te, uvijek blizu, da podijelim s tobom svu radost, ali i krizu. Želim te slušat, slijedit, vršit tvoju volju, iako sam ponekad slab, baš na tom polju. Ali odustat od tebe nikad neću, u tebi imam vječni mir i najveću sreću. Pa onda blagoslovi nas Bože i ovog dana, onako više iznutra nego izvana. Dobro jutro, crkva. Imam pitanje, koliko od vas je nešto u životu treniralo? Neki jeste, jel tako? Neki ste čak i nešto vodili, jel tako? I znate da kad treniramo nešto, kad se bavimo nečim, da uvijek imamo one koji su tek počeli sa nečim, imamo one koji su na sredini, imamo one koji bi rekli da su profesionalci kojima jako dobro idu neke stvari, jel tako? I bez obzira što na nekom treningu, negdje, imamo i one koji su na početku i oni koji su već duže tu, postoje neke stvari koje možda oni na početku trenutno ne mogu razumjeti, jel tak? Ne mogu možda odraditi taj pokret, taj potez, jel tako nešto, da vam je to poznato, jel tak? Je. Takvo je današnje naše proučavanje drugo Timoteju. Znate sami da mi idemo redak po redak kroz Bibliju i mi ne biramo teme, nego nam Biblija zadaje teme. I ova današnja tema zove se koliko si spreman patiti za evanđelje. I to je možda više za one koji su već duže u vjeri, zbog toga jer kroz taj odnos sa Bogom puno toga su doživjeli i puno toga mogu možda sada više razumjeti nego kao na početku. Tako da ako ste na početku svojeg hoda sa Bogom, lijepo se zavalite. Ovo je više propoved za one koji su duže u vjeri, i možda neke stvari neće biti toliko jasne, ali ako ustrajete, ako ustrajemo, bit će nam jasnije, isto kao što nam je bilo i na našem treningu ili tako, negdje gdje smo bili. Jel može? Znači, nekoliko činjenica o našem životu. Patnja je jednostavno dio našeg života. I ona nas okružuje od samog početka. Od kad se rodimo, neko je morao patiti, to jest naša majka, da bi se mi rodili. I naša patnja je naš najvjerniji suputnik kroz život. Rijetko kad nas napušta i nikad nas neće u potpunosti dok smo na ovom svijetu napustiti. Zapravo, pravo pitanje bi bilo za što si se ti odlučio propatiti ovaj život. Jer često puta patimo. Naprimjer, kad vidimo ovakve slike, znamo da često puta trpimo zbog veće radosti ili zbog veće svrhe za nas ili za naše voljene. I svi moramo donijeti odluku za što se isplati trpiti i patiti u ovom životu. Jer iz svrhovite patnje rađa se radost. Ovdje imamo jednu priču siromašnog oca koji je žrtvovao sve u životu da bi sinu priskrbio školovanje. I ponekad mi svjesno idemo namjerno u patnju na duže razdoblje zbog toga jer vjerujemo da je to vrijedno toga. Je li tako? Vjerujemo da je to vrijedno patnje. Ali, iako imamo puno takvih motivacija, mi koji smo spašeni, mi kršćani znamo da postoji jedna patnja koja je vrijednija od bilo koje druge patnje. A to je patnja ili trpljenje za evanđelje Isusa Krista. Jer bez Isusa nemamo nadu, nemamo svrhu, nemamo vječnost. Za sve što smo patili u ovom životu, ako nismo u Isusu Kristu, jednog dana ćemo izgubiti. I uzalud smo se trudili i patili. Ako se trudimo i priskrbiti djeci nešto i dati im, ako oni neće primiti ono najvrijednije, vječni život u Isusu Kristu, sve završava trenutkom kad sklopimo oči i kad oni sklope oči. I onda možemo reći, uzalud sam se trudil, nisam uspjel prenijeti ono najvrijednije. Zato je odmah pitanje na početku. Da li je možda u svjetlu ovoga tebe neko uspio uvjeriti ili ti sam sebe da u ovom životu trebamo težiti k ugodi? Samo k ugodi.
ili da mi pod svaku cijenu zaslužujemo ugodu. Ili da ugoda jest jednako radost i sreća. Da li živiš u ovom svijetu na takav način da stalno pokušavaš zadobiti ugodu pod svaku cijenu? A ajde reci mi, kad ti je to uspjelo? Nijedan dan nismo živjeli bez neke nelagode ili nezadovoljstva. Niti dva dana, niti tjedan dana u svojem životu, koliko god da imamo od nas najstarijih do nas mlađih, niti tjedan dana nismo proveli bez neke nelagode i patnje, trpljenja. Zato je Božja reč važna, nas ona usmjerava. Mi možemo svrhovito trpjeti. Mi možemo usmjeriti naš život na nešto drugo, nešto važnije, što će imati smisao. Zašto toliko vremena trošimo svi da bi ovaj život bio ugodniji i lakši, ako to ne znači nužno radosniji i bolji? Zapravo, živjeti samo za ugodu u ovom svijetu, da sve bude po mojem, je u stvari neuspjeh. I istina je da svako pati zbog nečega. A pravo pitanje je, za što ti želiš patiti? Što je u tvojem unu ono najvrijednije za što se može patiti ili trpjeti? Pitanje iz današnjeg teksta je, jesi li spreman trpjeti nelagodu za ono najvrijednije? Za istinu, za evanđelje Isusa Krista? Ili možda za nešto drugo? Jer ovaj život je za svakog čovjeka putovanje prema raju ili paklu. Nema između, nema treće strane. Na jednom od ta dva mjesta mi ćemo provesti cijelu svoju vječnost. I tvoja spremnost da trpiš ili patiš za nešto određuje se prema vrijednosti koju si stavio u nešto. Što više vrijedno je što nešto, toliko si više spreman platiti cijenu koja je potrebna, ali tako? Spreman si žrtvovati svoju ugodu za ono što smatraš da je vrijedno, stvarno vrijedno. Jedna stvar za koju vrijedi patiti iznad svega drugoga jest evanđelje Isusa Krista, njegova riječ. Jer bez toga imamo samo kratak život i vječnost bez njega. I onda to ne vrijedi izgubiti na takav način život. Ne vrijedi reći na kraju, uzalud sam pretrpel neke stvari. Uzalud sam trpel, bolje da sam trpel svrhovito. A ako patiš za evanđelje i vidiš da se ljudi spašavaju, to je radosna vijest. To je velika stvar. I Božja reč nas poziva da ispravno odaberemo taj svoj put koji je pred nama. Jer svrhovita patnja ne vodi u beznađe i jad, već u radost i u nadu. Kad živimo za ono što nas je Bog ostavio nakon spasenja, jer kad nas Bog spasi, onda nemamo nikakvu drugu svrhu osim ono što nam je On namijenio. Tad primamo nadnaravnu Božju snagu i radost i mir. I to smo mnogi od nas iskusili. Jer ostavljeni smo za svrhu za koju smo dizajnirani od Boga. A što često mi kršćani radimo, mi koji smo već duže u vjeri? Mi pokušavamo ponekad tu nadnaravnu snagu i mir i radost od Boga zadobiti na način, ak bi mi Bog samo malo popravil rezultate za ispit. Ili ak bi malo poboljšal nalaz moj, ja bi bil puno sretniji. Kao da je to pravi razlog zašto živimo. Ako imam to bolje, onda je sve u životu dobro. Pa nije. Nije to razlog zašto postojimo. Ili ako mi Bog pomogne malo više na poslu, onda ja mogu doći doma i odmoriti se i onda bi mi bilo ugodnije. I onda i kad Bog je to napravi, dođeš doma, onda se posvađaš i opet ti nije ugodno. Jer nije problem u stvarima oko nas, problem je u onome što je u nama. Kud god idemo, nosimo sebe. I ovdje na zemlji, u ovom tijelu, nikad nećemo pronaći trajnu ugodu. I to ne bi trebao biti naš glavni cilj. Naravno da želimo da nam bude bolje. Niko ne želi reći, ja danas hoću da mi bude jako loše. Ne, ali moj cilj je ono novo obećano tijelo, nova zemlja, novo nebo koje je Bog obećao onima koji vjeruju u njegovo ime. Amen. I kaže, tražite najprije kraljestvo nebesko, a sve ostalo će pasti na svoje mjesto. A to znači da neće sve pasti kako mi želimo, nego će pasti na svoje mjesto. Ali to je okej, jer znamo da je Bog u kontroli.
Kad ti patiš zbog nečeg u životu, bio ti sam kriv za to ili ne, da li si svjestan da je Bog i dalje u kontroli? Pitanje je da li to prihvaćaš ili stalno želiš da Bog to primijeni. Ja nekad namjerno hoću da moja djeca pod navodnicima pate. I namjerno im ne dam slatkiše, namjerno im ne dam mobitel, namjerno im ne dam nešto. Njima je to smak svijeta, ali meni nije. Jer ih želim nešto naučiti. Pa tak je i sa Bogom. Ali ako oni ne primaju pouku od mene, ne budu naučili ništa. Ako samo gledaju na to da promijene svoju situaciju, ne budu naučili ništa. Tak je i sa nama i sa Bogom. Da li razumijemo da je Bog u kontroli svega i ako stvarno slijedimo njega, da budemo vidli svrhu? Jer Bog nam je primarno ostavio svoju nadnaravnu snagu i mir i radost da bi živjeli za ono što nam je On namijenio. On je rekao u Mateju 16, hoće li tko poći za mnom, nek se odrekne samog sebe i nek uzme svoj križ i nek me slijedi. U smislu, nek ostavi svoj plan, svoj život, svoj način razmišljanja, nek prihvati ono što mu ja nudim i nek me slijedi. U Rimljanima 8.16 kaže, sam duh svjedoči s duhom našim da smo djeca Božja. A ako djeca Božja, onda je baštinici. Baštinici Božji su baštinici Kristovi. Kaže, ako doista s njim trpimo, da se s njim i proslavimo. Naš zajednički život u našoj obitelji nije samo ugoda. Isto tako ni ovaj život novi koji smo primili od Boga, ako smo ga primili. Ali On je obećao da će jednog dana iskorijeniti sve to. I Filipinima 1.29 kaže, jer vama je darovano, pazite kakav on riječnik koristi, darovano vam je za Krista, ne samo vjerovati u njega, nego i trpjeti za njega. To ti je ponuđeno. I sad kad nastavljamo naše proučavanje 2. Timoteju 1 od 8 do 18, Pavao piše Timoteju ovako. Kaže, ne postidi se dakle svjedočanstva gospodina našega, ni mene sužnje njegova. Nego podijeli sa mnom nedaće za evanđelje, po sili Boga koji nas je spasio i pozvao pozivom svetim. Znači više ne moram živjeti za nešto, imam poziv od Boga. I kaže, to nije po našim djelima. Niko to ne može sam po sebi. Nego po svom naumu i milosti koja nam je dana u Kristu Isusu, kaže, prije vječnih vremena. I Bog nije obećao primarno snagu za tvoju i moju verziju ili plan života, nego je obećao za svoju, jer njegova savršena moja nije. On je sveznajući, ja nisam. On je mudar, ja često puta nisam. I ajmo iskreno, mi koji smo duže u vjeri. Svako za sebe. Jer Božja riječ nas zove da se preispitamo. Koliko ti u svojem životu moliš i tražiš od drugih da mole za tvoje želje, za tvoje probleme koji su relevantni, a koliko ti moliš i tražiš od drugih da vape sa tobom da ti budeš strastven i gorljiv i hrabar u svjedočenju za evanđelje. Koliki bi to bio omjer kroz sve godine tvojeg kršćanskog života? Upravo toliko je i snažno kršćanstvo u nas Hrvata. Koliko molimo i koliko tražimo druge, daj moli za mene da mogu ovaj tjedan svojem prijatelju, svojem susjedu pokazati da je Isus Krist razlog za život. Jedina svrha. A zbog toga smo ostavljeni na ovoj zemlji nakon spasenja. Kad živimo za ono za što nas je Bog ostavio na zemlji, pronaći ćeš nadnaravnu snagu. Jer za drugo ti ne treba nadnaravna snaga. Ovo su nadnaravne stvari. Jer mi, spašeni i nespašeni, isto se nosimo sa životom. Ali nakon spasenja pozvan si svetim pozivom. Ne po djelima. Niko nije bolji od drugoga, nego po milosti Božoj. Jer po čemu smo ti i ja, koji smo spašeni, kažemo da smo kršćani, po čemu smo mi to slabiji ili bolji od nekoga tko ne mari za Isusa Krista i po čemu bi mi to stalno trebali od Boga primiti pomoć za svaku sitnicu? Pa po ničemu. Onako kako se oni nose sa svojim životom, pa
Pa tako se nosimo i mi, jer Bog kaže, 1. Korinčanima 10, kaže, nije vas zahvatila druga kušnja osim ljudske. Nije vas zahvatila druga kušnja osim ljudske. I onda veli, no vjeran je Bog. I on neće dopustiti da budete kušani preko onoga što možete. Nego će s kušnjom dati i ishod da je možete podnijeti. Ali ako mi stalno hoćemo van iz kušnje, van iz problema, bez da vidimo, Bože, kaj ti radiš u ovome? Onda što se događa? Moderni kršćani stalno Boga moliju za nadnaravnu snagu, za kušnje s kojima se svi drugi ovako i onako susreću. Stalno trebaš Božju pomoć za apsolutno sve. I naravno, to je istina. Mi trebamo Boga, trebamo njegovu pomoć. Bez njega ne znamo ispravno. Ali, koliko moliš za nadnaravnu snagu da budeš svjedok za Krista, a koliko za svaku drugu sitnicu? A Bog je rekao, ništa od ovog ljudskog ti ne bude preteško. Ja sam vjeran. Zato slušaj, uči, pitaj. Ti koji si spašen i gledaj na vječnost, imaš sveti poziv. Znaš da bu jednog dana ovo tijelo nestalo, dobro budeš novo. Znaš da si spašen ne po svojim djelima, nego po onome kaj je Isus Krist napravil i ko on jest. Možeš se orijentirati više na druge stvari. Bog je rekao, vjeruj mi, bit ću s tobom. Problemi ovog svijeta neće te zaustaviti. Samo me prati. Vidite zašto je naše kršćanstvo možda u Hrvatskoj toliko plitko ili slabo. Božja riječ nas poziva da podijelimo patnju i nedaće za evanđelje, jer na to nas je Bog pozvao. A mi se većinom koncentriramo na naše ljudske osnovne probleme i želimo iz svega van. Moja žena ponekad kaže, ja se sjećam na početku svoje vjere da mi je Bog svašta ostvaril i pomogel i dozvolil. Pa naravno, kad si bila mlada u vjeri, kad si krenula i Bog te je nosil, njegoval, pomagal ti, koji ti svoje dijete, ali danas očekuje od tebe da mu vjeruješ u koracima. I ako si u nekom problemu, nije smak svijeta, Gospod kraljuje. Zato ja pitam, za što najviše moliš? Kako mi danas možemo podijeliti nedaće za evanđelje? Što to uopće znači? Pa jednako kao i svi prije nas. Samo ako dijelimo isto evanđelje koje su dijelili Isus i apostoli. I tu se nalazi Božja sila u toj poruci. Ali ta poruka nije danas popularna. Jer više ljudi će ju odbaciti nego prihvatiti. Djela 5.41 kaže, oni, to jest apostoli, tada odu ispred vijeća radujući se što se nađuše dostojnima podnijeti sram za ime njegovo. Ljudi će najjasnije vidjeti tvoju vjeru kad vide za što i koliko si ti spreman podnijeti sramotu ili patnju. Kad ljudi vide da ti trpiš za nebesko, znači da živiš za nebesko. Patnja za evanđelje proizvodi radost, jer to je jedino za što vrijedi trpjeti do kraja. Ako ljudi vide da mi i dalje nastavljamo govoriti istinu, iako nije prihvatljiva, to će njima nešto govoriti. Ako ljudi vide da se mi i dalje ponašamo na određeni način prema drugima, kad se drugi prema nama ne ponašaju tako, to njima nešto govori. Živiš za nešto više od onog što bi sam mogao ili htio. Zašto govoriti o nekima dobro, iako oni o tebi govore loše? Pa zato jer me to uči moj gospodin. Zašto ustrajati u poruci evanđelja dok drugi to ne prihvaćaju? Pa zato jer je to istina. I budi spreman da se ljudi neće složiti s tobom. To ste već iskusili. Možda kažeš, ja propovedam evanđelje i nemam neku opoziciju. Ali samo su dvije opcije. Ili je Božja riječ u krivu kad kaže da svi koji žele pobožno živjeti će biti progonjeni. Ili je Bog u krivu, ili sam ja u krivu kad kažem, pa ja propovijedam jednu poruku evanđelja, ali nekak baš svi prihvaćaju to lako. Pa možda nemaš opoziciju u životu ako ljudima kažeš da je Isus tu da im riješi sve probleme u njihovom životu.
Ako je vaš razgovor na razini, Bog će se pobrinuti za sve, i onda on krene sa Bogom, i onda se Bog za nešto ne pobrine, jer ga Bog nešto uči, i onda on odbaci Boga, jer si mu dao krivu sliku. Ljudi se protive jedino kad kažeš cijelu istinu. Kad bi nekome svjedočio i rekao, ti i ja ne možemo van svoje kože. Naše srce, naši motivi, naši razlozi, zake povrijeđujemo druge, zake se svađamo, zake napravimo nered, zake smo sebični, zašto hoćemo svoju slavu, gledaj mene, slušaj mene. To je zbog našeg grešnog srca i to nas odvaja od Boga. I to je toliko strašna uvreda Bogu, da je on sam došao na zemlju, da je primio kaznu na sebe, da bi ti i ja imali šansu, ako povjerujemo Isusa Krista, da budemo spašeni. Ne po našim djelima, nego po Isusu Kristu. On je glavni heroj, on je glavna zvijezda. Mi ga slavimo zbog toga. Kad nekome kažemo takvu istinu, koja je istina o svim našim životima, ne naiđeš baš na lijepe reakcije. Zato je nas vrijeđa kad nam neko kaže da nismo baš dobri, da smo griješni, da imamo krive motive, ali to je istina. Imamo, često puta. I ako kažem pola istine, to je dalje laž. Takva poruka nema Božju snagu u sebi. Jer nije, Božja reč kaže da je njegova reč izdahnuta od njega. Takva poruka nema, nikoga ne vodi nikud, samo u zabludu. To je ravno upakao, jer oni će očekivati od Isusa da bude njihova dobra vila, koja bude izliječila svaku bolest, koja bude maknula svaki problem. I on to ne bi napravil, jer to nije svrha. On je obećao da bi to jednog dana sve nestalo, kad se on vrati. Ali, ako ne govoriš potpuno evanđelje, uopće ne govoriš evanđelje. Jesi možda primijetio da svakome možeš reći ovo, ja sam duhovan, prihvaća. Ja sam religiozan, prihvaća. Ja tražim odgovore u samom sebi, prihvaća. Ja tražim odgovore u islamu, u budizmu, u ovome, u onome, u guruima. Svi to prihvaćaju. Prihvaćaju čak da je svemir kao ona sila. Prihvaćaju čak izvan zemaljca, imate na televiziji, koliko toga. Prihvaćaju sile. Sve prihvaćaju. Ali kad kažeš, ja se uzdam u Isusa Krista, gotovo. Ti nisi normalan. To, zašto? To ili je istina ili je laž. Zato ljude to odbija, jer Božja reč daje ispravnu dijagnozu o nama. I to peče, i to boli. Teško je čuti imaš rak. Ali ako to ne čuješ, ne znaš koju terapiju uzeti. Isusov križ je terapija za vječnu smrt. I ljudi to ne žele čuti jer je križ krvav. Križ je odvratan. Križ govori o našem smeću u našem životu. I to je teško čuti. I kad govoriš ljudima tu istinu, onda nisi prihvaćen, onda si izrugivan. Često puta. Ali kad ljudi vide da ti to živiš do kraja, onda se pitaju da li tu ima nečeg. Jer niko ne bi živio za laž. Niko ne bi umro za ono za što zna da je laž. A kršćanstvo je, ajmo reći, stvoreno na krvi ljudi koji su umrli za ime Isusa Krista. Vidite tu realnost. Doživjeli ste to. Ako si voljan biti hrabar i reći cijelo evanđelje, onda ćeš ponekad patiti. 100%. Nema šanse da ne moraš platiti cijenu za to. Sve manje od toga iz tvojih ustiju ljude vodi propast. Naravno da je istina da Bog bude djelovao. Naravno da u svojem životu imamo da Bog djeluje, da izbavlja, da daje mir i snagu da nas podiže. Ali to je samo dio istine. Bez ovog drugog dijela, da se vratimo Bogu u pokajanju, da zavapimo za oprost, nema spasenja. I to će vas koštati, vi koji ste ovdje. Veliki dio istine je i dalje laž, ako nije cijela istina. Pavao kaže, Timoteju, nemoj se sramiti toga, nego radije podijeli nedaće za evanđelje. Kaže, po sili Boga koji nas je spasio i pozvao pozivom svetim, ne po našim djelima, nego po svojem naumu i milosti koja nam je dana u Kristu Isusu prije vječnih vremena. Po sili Boga znači da Bog dozvoljava ono što se upravo događa. Sve drži pod kontrolom. I jednog dana bude on svemu ispravno presudil.
I tad niko ne bi rekao, je, ja sam malo bil zakinuti. Ne. Jednog dana Bog bude ispravno prosudio. Naravno da molimo za pomoć. Naravno da pokazujemo Bogu, trebam te, pa trebam te kroz ovaj dan. Teško je neke stvari, teško je nositi se sa samim sobom ponekad. Ali Bog je obećao nadnaravnu snagu za nadnaravni posao. Zato je naše kršćanstvo tu slabo. Kad se orijentiramo na ono što nas je Bog ostavio na ovoj zemlji, onda možemo doživjeti puno više. Kaže, ne po tvojim djelima. Pavao kaže, ja sam se predao cijeli Bogu. Za ništa drugo ne živim nego za njegovu volju. Jer Bog je odredio od prije samog početka, na koju poruku će se ljudi spašavati. Sve manje od toga ne može. Neće se spasiti. Ako nisi spreman patiti za tu poruku, ljudi se neće spašavati. Ili će Bog poslati nekog drugog koji je spreman. I Božja riječ nam kaže da je Bog pošten za ono za što smo živjeli. Ako smo živjeli za njegovu riječ, za to ćemo toliko proporcionalno tome dobiti nagradu. Jednog dana. A samo zato nas je Isus spasio. Zbog ničeg drugog. Zato proispitajmo mi koji smo već duže u vjeri. To je kao da smo na nekom treningu. Ima onih koji su na početku, ima onih koji su već malo duže. Proispitaj, zašto ti slijediš Boga? Zašto vjeruješ Bogu? Zašto ima kažeš da imaš odnos sa njim? Ako ova zemlja ovdje nije tvoj trajni dom, da li tu poruku nade govoriš drugima? Prva Korinčanima 15:19 kaže, ako samo u ovom životu imamo nadu u Krista, kaže, najbjedniji smo od svih ljudi. Ako takvog Krista predstavljam drugima, pa on veli, pa ti se isto mučiš ko ja. Ti isto patiš ko ja. Ja čak možda više patim od tebe. Nikad nisi osjetio razvod. Nikad nisi osjetio gubitak djeteta. Nikad nisi osjetio ovo. A moj život je teži od tvojeg. Ako im samo govorimo Krista za ovaj život, najbjedniji smo od svih. Ali on daje nadu u vječnost. Jer tvoja duša živi vječno. Ako se pridružiš Kristu i svetom pozivu koji ti je dao i podijeliš nedaće, pa čak i da te netko odbije, već je odlučeno, Bog će te nagraditi za to. Ako vječnost nije tvoj fokus, ti se osjećaš jadno kad zbog nelagode za vječnost gubiš neku ugodu u ovom svijetu. Pa normalno da je teško, normalno da si jadan kad hoćeš da te ljudi prihvatiju, a onda te odbace. Ako je to tvoj pogled, to je sve što imaš. Ali ako vječnost jest tvoj fokus, ti se osjećaš jadnost kad propustiš priliku za reći. Propustiš reći, Isus Krist je rješenje. Kako će ljudi vidjeti koliko je zadovoljavajuć Krist za čovjekov život, ako vide kod nas da nas mobiteli, auti, godišnji odmori toliko ispunjavaju, da toliko maštamo o tome i radimo za to i gledamo na to i trpimo za to više nego da bi podijelili sa njima istinu. Bog nas ne poziva na jadan život, nego na život boli koji nosi vječnu nagradu, jer cijeli naš život prati nas patnja. Ali svrhovita patnja donosi radost. A radost se određuje prema žrtvi. Što je veća žrtva, to je veća radost. Ako je svrhovito. Filipljanima 1:12-14 kaže, a hoću da znate, braćo, Pavao piše, to što se meni dogodilo, bičevan, tučen, kamenovan, u zatvoru, to što se meni dogodilo, kaže, još je većma ili još je više pospješilo napredak evanđelja. Tako da moji okovi u Kristu postadože poznati svim svetima, to jest svem carskom dvoru i svim drugima, to jest svetima. A većina se braće u Gospodinu osvjedoče na mojim okovima, veli, još više osuđuje neustrašivo govoriti riječ.
Nikad nije bilo moćnog propovjedanja Božje riječi bez patnje, bez žrtve i bez cijene koju treba platiti za to. I on ne kaže, moje patnje su druge bacile u depresiju, moje patnje su uništile to. Ne, Božje djelo ništa nije uništilo. I to je ohrabrilo druge. Vidjeli su snagu, vidjeli su riječ, vidjeli su obećanje od Boga. Vidjeli su Boga na djelu. I onda su problemi ovog svijeta, jesu tu, ali nisu možda toliko aktualni. Zašto? Jer je tvoj fokus okrenut prema onom na što te Bog zove. I dalje živimo život koji imamo, i dalje idemo na posao, i dalje se borimo, ali živiš svrhovito. Redak 10 kaže, a sada je očitovano pojavkom spasitelja našeg Isusa Krista koji obesnaži smrt i učini da zasija život i neraspadljivost kroz evanđelje, za koje sam ja postavljen propovjednikom i apostolom i učiteljem pogana. Pavao ima svrhu. Navijestiti potpuno neraspadljivo evanđelje i kaže, Krist je jači od smrti. Krist je učinio da istina zasija kroz evanđelje. I u ovom svijetu jada je patnje. Ja mogu patiti za ono vječno. I ništa neću izgubiti. Nijedna sekunda neće biti potraćena. I kaže, zbog toga, zbog tog uvjerenja, ja znam za što živim. Kaže redak 12, s tog razloga ovo trpim. Ali se ne stidim. Jer znam komu sam, ne u što sam vjerovao, komu sam vjerovao. I uvjeren sam da je on uzmožan zalog moj sačuvati za onaj dan. Pavao kaže, jedini razlog zašto sam iz sinagoge prešao u tamnicu, zašto sam iz velikog poštovanja prošao u to da me žele ubiti, zašto sam prošao brodolome, bičevanja, kamenovanja, zbog istine. Jer znam kome sam povjerovao. Mi svašta povjerujemo u našem životu. Često put smo bili prevareni. I sami u sebi, ali i od strane drugih. Ali Bog nikad ne laže. I kaže Pavao, duboko me uvjerio i dokazao mi da me može sačuvati. Sva ta snaga za sve to je došla zato jer sam odgovorio na njegov poziv. Da sam živio drugačijim životom, ne bi to vidjelo. A o čemu on to govori? 2. Korinčanima 11 nam kaže ovako. Pavao piše, gdje je vidio tu snagu? Veli, u naporima preobilno, u ranama prekomjerno, u tamnicama preobilno, u smrtnim pogiblima često. Od židova primio sam 5 puta 40 manje jednu, to jest udarcem bićem, jer su mislili 40 puta bi bilo smrtno za čovjeka. Znači, 5 puta 39 puta je dobio udarce. 3 put sam bio šiban, jednom kamenovan, 3 put doživio brodolom, noć i dan proveo na dubokom moru, često na putovanjima, u pogiblima od rijeka, u pogiblima od razbojnika, u pogiblima od pogana, u pogiblima u gradu, u pustinji, u pogiblima na moru, u pogiblima među lažnom braćom. Kaže, u trudu i naporu, često sam... Zake to trpiš? Kaj je vredno toga? Istina. Božja istina. Otkud ti snage za to? U gladi i žeđi, u postovima često, u studeni i golotinji. Povrh svega svakodnevna navala na mene i briga za crkve. Kaže, ko je slab, a da nisam ja? Današnji kršćani, moderni kršćani, bi stali nakon prve tri riječi, u naporima preobilno, Bože, zakaj opet ja? Opet auto, opet perilica, opet žena, opet posel... Zato jer je naš fokus previše na ovozemaljskom. Pavlov život ima snagu i utjecaj zbog patnje koju je pretrpio i sile koju je vidio u toj patnji. Niko ne bi nastavio da nije vidio silu Božju. I ovaj naš zemaljski život je život i patnje i muke. Neki od nas to znaju sad bolje u ovim danima nego mi, ostali. Ali kršćanstvo na ovoj zemlji jest život patnje, ali ne beznađa i jada. Jer dolazi dan kad će sve to nestati. Da li si siguran i svjestan komu si povjerovao? I za kraj Pavao mu kaže,
uzorom neka ti budu zdrave riječi, što si ih čuo od mene, u vjeri i ljubavi u Kristu Isusu. Ono dobro što ti je povjereno, sačuvaj po Duhu Svetome koji prebiva u nama. Na tom putu nelagode, kroz naš život, mnogi ljudi zaključe da vječni život i istina ipak nisu vredni sve te patnje. Mnoge institucije, Harvard, Yale, Princeton, oni su započeli na kršćanskim temeljima. Ali su zaključili da ipak nije to vrijedno, jer ih ljudi onda odbijaju. Bolje je orijentirati se samo na jedan dio istine, na ljubav, na toleranciju, na najbolji život sad, na motivaciju, samo pola istine. Da bi ovaj život bio ugodniji, ali jednog dana kad staneš pred Boga, onaj drugi dio je važan. Da li si se izmirio sa Bogom zbog toga jer si se odvojio od njega? I to boli. Ako ti ljudi to ne kažu, ako ti to ne kažeš ljudima, to je pola istine. I možda ćeš im dati ugodu ili motivaciju za ovaj kratki život. Ali jednog dana to će biti presudno. Kako ti svjedočiš, što ti govoriš, što ti kažeš. I onda Pavao govori, budi sa ljudima koji su hrabri. Izreke 17 kaže, prijatelj ljubi u svako vrijeme, a u nevolji i bratom postaje. Ti ostani kod onih koji su vjerni. Redak 15 kaže, to znaš da su se od mene odvratili svi u Aziji. Jednostavno za, vidjeli su moje muke, odlučili su, nije toga vredno. Među njima i Figel i Hermogen. Dao gospodin milosrđe Onezifarovu domu, jer me mnogo puta okrijepio i nije se postidio mojih okova. Nego me kad je bio u Rimu, brižljivo potražio i našao. Dao mu gospodin da nađe milosrđe u gospodinu u onaj dan. A koliko mi je poslužio u Efezu, ti najbolje znaš. Što znači, biraj svoje društvo. Izreke 13.20 kažu, tko hodi s mudrima, bit će mudar. Tko se druži s luđacima, propast će. Jednako tako, ako provodiš vrijeme oko hrabrih ljudi, koji hrabro žive za istinu, postoji velika šansa da ćeš ti biti hrabar, da ćeš biti motiviran. Budi oko onih koji žive za vječno, ne za prolazno. Tijekom kineske bokser pobune 1900. godine, pobunjenici su zauzeli jednu kršćansku misijsku stanicu u Kini i blokirali su sva vrata osim jednih. Imate to izvješće na internetu. Ispred tih vrata bacili su križ na pod. Tada su onima koji su bili unutra rekli da će svakome ko pogazi križ biti dopuštena sloboda i život. A svaki koji odbije pogaziti križ da će biti streljan. Užasno uplašeni, prvih 7 učenika je pogazilo križ pod nogama i bili su pušteni na slobodu. Zaključili su, nije toga vredno. Ovaj život je sve kaj imam, hoću ugodu tu, kaj bude poslije, nema veze. Ali 8. studentica, mlada djevojka, došla je do križa, kleknula je pokre križa, zamolila Boga za snagu, zatim je ustala, obišla križ i izašla direktno pred streljački vod. Ohrabreni njezinim primjerom, preostalih 92 učenika krenulo je za njom pred streljački vod u sigurnu smrt, ali trube su svirale kad su došli doma. Što najviše vrijednuješ u ovom životu? Sve kad vrijednuješ prolazno, tak je i tvoja nada prolazna. Jedina stvar za koju vrijedi patiti iznad svega je istina Evanđelja. Bez toga nemamo obećanje vječnog života. Pavao govori, budi spreman da budiš neshvaćen, da te ignoriraju, da te odbace, ali nema veze, jer još malo i doma smo. Budi spreman izgubiti nešto zbog Evanđelja, jer onda će ljudi vidjeti za što iskreno živiš. Sve dok patnja za Evanđelje dobije smisao za tebe, nećeš razumjeti koliko je ono vrijedno. I nećeš vidjeti Božju snagu. Tvoja spremnost da patiš za Evanđelje te ne spašava. Spašen si samo po vjeri u Isusa Krista. Ali tvoja spremnost može biti dokaz
da li ono što ispovjedaš je istina ili nije. Evo ja se molim da naš život bude dokaz da je Božja riječ istina, jer ne odstupamo od nje. I da smo spremni svakome dati odgovor zašto cijelu istinu vjerujemo u Isusa Krista. Da bi možda i oni bili spašeni i povjerovali. Amen. Gospodaru moj, ja te blagoslivljam zbog tvoje riječi. Zbog onog što nam ti govoriš. Hvala ti što nas poučavaš i kad mislimo da možda sve znamo. Pomozi nam da dublje shvatimo svrhu zbog koje si nas ostavio na ovoj zemlji. I da se znamo onda nositi sa životom na ispravan način. Da imamo pogled na tebe. Da znamo kad je vrijeme za jad i za tugu, kad je vrijeme za radost. Da ispravno vrednujemo ono što ti dozvoliš da se dogodi u našem životu. Pomozi nam da budemo ljudi nade. I Duše Sveti, ja te molim za hrabrost u našim životima. Da drugi mogu biti ohrabreni našom vjerom, jer ona počiva u tebi. Ne u nama, ničemu što izvire iz nas, nego samo u tebi. I da ljudi mogu biti spašeni zbog toga jer mi nismo se sramili ili bojali reći istinu o tome tko ti jesi. Amen. Možemo ustati i zapjevati sad slavimo milost beskrajnu. Oh, spirit.
tebe. Oh,